tek dok ima lijepi planina, u kojoj živjeti planina. Dok tranzicije, to je bilo vrlo teško. Druga figura, već na prvom, između prva dva tona koji ima polustepen, evo dole su brojno stanje, gore u sredini je abeceda, tonika, tonika u oktavi, prekomjerna sekunda se pomjerila, poslije ćemo porediti obje skale, i pomjerila se i kromatska četvrtina.